Poštovani gledatelji, dobra večer. Zbog usvajanja zakona o slobodi vjeroispovjedi u Crnoj Gori, Milorad Dodik nije dao suglasnost da predsjednik Crne Gore Milo Đukanović dođe u službeni posjet našoj zemlji. To je jedna od odluka sa 8. redovite sjednice predsjedništva BiH, na kojoj se između ostaloga razgovaralo o sporazumima i kreditnim aranžmanima za više općina u Federaciji i Republici Srpskoj. Neke točke kao što još uvijek nisu riješene vezano za i nisu saglašene, skinu se dnevnog reda, bit će rješavane do 10. To se odnosi na lične podatke koje se traže u sporazumu između Sjedinjenih Američkih Država i Bosne i Hercegovine, gdje se traži naravno da svi nivoji bezbednosti struktura u tome učestvuje, nekako je to sada predloženo. Onaj PISA projekat smo isto tako odložili zato što ima praksa da u mnogim zemljama koje imaju složenu organizaciju da se to provodi na nivou obrazovnih sistema, a ne na jedinstvenom. Mi samo želimo da Republika Srpska u tom pogledu bude vidljiva i tražili smo da se izuči način na koji bi ona mogla da bude i da se iskažu podaci za samu Republiku Srpsku ili Republika Srpska zaseban obrazovni sistem. Ono što je bilo problematično nismo ni postavljali. Bilo je naravno neslaganje oko toga, bilo je predviđen neki datum ovih dana da predsjednik Crne Gore dođe u Bosnu i Hercegovinu, ja sam nisam složio s tim, imajući vid unutrašnje dešavanje u samoj Crnoj Gori i mislim da treba sačekati sa tim. Bosna i Hercegovina do daljnjega neće imati ministra za ljudska prava i izbjeglice. Naime, nakon sjednice kolegija u proširenom sastavu odlučeno je kako se ta točka neće naći na dnevnom redu sutrašnje sjednice Zastupničkog doma državnog parlamenta. Podsjetimo, na tu poziciju predložen je Mlađen Božović, a dodatne konzultacije oko njegovog imenovanja zatražili su i stranke Demokratske akcije. Svi očekujemo da se dođe do nekog dogovora, naravno na, evo da kažem, ranije dogovorenim principima ili premisama, da to bude nestranički kandidat koji ima ugled unutar nadležnosti ili unutar oblasti za koju će biti zadužen, kao što je pitanje ljudskih prava. Za očekivati je da uvrstimo dnevni red kada to pitanje bude dogovoreno. Dakle, riječ je o daljim aktivnostima koje treba da dovedu do imena ili do neke vrste konsenzusa unutar parlamentarnih stranaka koje čine većinu u predstavničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine, kako bi sa sigurnošću tu tačku mogli staviti na dnevni red i završiti to pitanje. Za ljudska prava i izbjeglice, BiH ima ministra sigurnosti koji je za svoj prvi službeni posjet odabrao Republiku Hrvatsku. Fahrudin Radončić u Zagrebu se sastao s hrvatskim ministrom unutarnjih poslova Davorom Božinovićem, a nezaobilazna tema bio je problem migrantske krize. Istaknuto je kako Bosna i Hercegovina i Hrvatska s više od 1000 km granice trebaju surađivati na dnevnoj bazi. To je nešto što od nas očekuju i građani Bosne i Hercegovine i građani Republike Hrvatske i zato se radujem da smo prošli kroz sva relevantna pitanja i dogovorili određene mehanizme suradnje koji će uslijediti, odnosno njihova implementacija će uslijediti vrlo brzo, već danas će naši suradnici po određenim linijama rada uspostaviti i dogovoriti dodatne aktivnosti, a sigurno u danima i tjednima koji slijede ćemo surađivati na posebnim sastancima po određenim segmentima. Ja sam bio slobodan da svog domaćina i delegaciju upoznam sa time da se Bosna i Hercegovina susreće sa iznimno velikim i teškim problemom. Mi smo, kao što znate, jedna od najsiromašnijih zemalja Evrope. Prosječna penzija je 200 eura, plaća 400 eura, 30-40% radnog poslovnog stanovništva nema posla, svaki šesti stanovnik nam ide na spavanje glada. I mislim da je potpuno prirodno da upoznamo sve svoje prijatelje iz Evropske unije. Tu sam molio pomoć svog kolege i Hrvatske koja će predsjedavati.
Problem oko mostarske deponije Uborak mogao bi se pomaknuti s mrtve točke. Naime, na današnjem sastanku između gradskih i županijskih vlasti s predstavnicima građanske inicijative Jer nas se tiče, predstavljeno je 6 prijedloga potencijalnih lokacija za novo odlagalište komunalnog otpada na području grada Mostara. Također, dogovoreno je da postupak pronalaženja nove lokacije ide u žurnu proceduru. Nijaz Hodžić, jedan od članova građanske inicijative Jer nas se tiče i jedan od sudionika današnjeg sastanka u gradskoj vijećnici, potvrdio je da je predloženo 6 potencijalnih lokacija za novu deponiju. Ovaj put zaista ozbiljno odrađeno. Oni idu sad u proceduru da se vidi njihova ono stvarno koliko, koja je najpovoljnija, koja najviše odgovara tom deponiju. Hodžić nije htio govoriti o kojim lokacijama je riječ. Otkrio je samo kako su sve na području Mostara. Nisu tražili onaj saglasnost ostalih opština, da smo mi i to predlagali, pošto se traži regionalna deponija da se poznaju ostale opštine, međutim nisu, naši su solidne lokacije na našoj opštini. Na sastanku je rečeno kako postupak pronalaženja nove lokacije ide u žurnu proceduru. Oni su nama rekli da po žurnom postupku ide to, sutra će biti predate nekoj kući koja će izvršiti mjerenja i sva istraživanja i izići vjerovatno sa lokacijom. Pa mi ćemo vršiti pritisak, moramo vršiti pritisak da to ide što prije. Hodžić dodaje kako deponija Uborak može poslužiti još 2 mjeseca, te kako su s mostarskog aerodroma postali zakonsko rješenje prema kojem u krugu od 13 km ne smije biti deponija. Još ima 2 mjeseca gore prostora za odlaganje i oni moraju tražiti nešto. Novi moment je što je aerodrom mostarski poslao zakonsko rješenje gdje piše da u krugu 13 km ne smije biti deponija. A ta oko 11 km je deponija Uborak udaljeno od aerodroma i ono nikad nije smjela biti tu u tom kriteriju. Građani, posebno oni koji žive uz deponiju na Uborku, zatvaranje, odnosno izmještanje, traže više od 7 mjeseci. Poručuju kako neće odustati. Prema pisanju dnevnog Avaza, zbog sumnje da je bio u kontaktu s osobama oboljelima od koronavirusa, izoliran je jedan kineski državljanin na području Hercegovačko-neretvanske županije. Ovu informaciju demantirali su iz Federalnog ministarstva zdravstva, poručivši kako na području federacije nije registriran niti hospitaliziran ni jedan pacijent sa sumnjom na bolest izazvanu novim koronavirusom. Federalno ministarstvo zdravstva i Zavod za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine su do sada, a nastavit će u idućem razdoblju, transparentno izvještavati javnost o mjerama koje se poduzimaju na području Federacije BiH u cilju ranog otkrivanja mogućeg sumnjivog slučaja na pojavu novog koronavirusa i sprječavanja širenja bolesti izazvane ovim virusom, naveli su iz ministarstva. Poručuju da u potpunosti razumiju interes medija za ovu temu, te predstavnici navedenih institucija pokušavaju maksimalno i u okviru realnih mogućnosti odgovoriti na ogroman broj medijskih zahtjeva, što nekada zbog obima posla nije moguće u kratkom roku. Ističemo da će Federalno ministarstvo zdravstva o mogućoj pojavi slučaja bolesti s ozbiljnom sumnjom da je izazvana novim koronavirusom o tome obavijestiti javnost, te ovim putem pozivamo medije na odgovorno izvještavanje o temama koje se odnose na javno zdravlje građana Federacije Bosne i Hercegovine, zaključuje se u priopćenju Federalnog ministarstva zdravstva. Mimohodom mještana iz sela Mokrog i Crnih Lokava do ratnog skloništa u Širokom Brijegu započelo je obilježavanje 10. dana pobijenih hercegovačkih franjevaca. Podsjetimo, u Drugom svjetskom ratu i poraću, jugokomunisti ubili su 66 članova hercegovačke franjevačke provincije. Oko 50-ak vjernika svih uzrasta iz sela Crne Lokve i Mokro koračali su noseći križ i hrvatski barjak, lagano u tišini i molitvi. Hodočastili su od spomenika svojim pobijenima do ratnog skloništa u Samostanskom vrtu u Širokom Brijegu, gdje je ubijeno i zapaljeno 12 franjevaca, te do grobnice u Samostanskoj crkvi gdje počivaju 24 ubijena franjevca. Moj praujak je fra Križan Galić, on isto ubijen, a prije svega najviše boli činjenica da je prije te 45. ovdje u gimnaziji
fratarskoj, znači Franjevačkoj, radilo preko 10 doktora nauke i svi 10 su bili Franjevci i oni su sijali to obrazovanje koje je bilo potrebno da mi danas bili ovdje. I zamislite do čega bi došlo da su svi ostali živi, a ne da su pobijeni. U prvom redu mještani Mokrog odaju počast dvojici pobijenih Franjevaca iz sela Mokro, to je Frastanko Kraljević i Fra Ivo Slišković, a naravno i odaju počasti svim ostalim nevino stradalim žrtvama iz Mokroga i Širokog Brijega u tim olovnim vremenima 45. godine. Procesija dolazi ovdje svake godine, pa sam i ja u toj procesiji tako da odamo počast fratrima koji su žrtvovali svoje živote za bolju državu, za bolji narod. Po prvi put ove godine njih četvorica mještana iz Crnih Lokava kraj Širokog Brijega trčali su 16,5 km od svog mjesta do ratnog skloništa kako bi se pomolili i zapalili svijeću Franjevcima. Ovo je šesta godina da se pješači iz Crnih Lokava do groba mučenika, ali smo mi ove godine odlučili prvi put da trčimo i da obilježimo tako. Nadam se da će to postati tradicija. U Drugom svjetskom ratu i poraću jugokomunisti su ubili 66 članova Hercegovačke Franjevačke provincije. Godine prolaze, ali mi i dalje tragamo za našom pobijenom braćom, jer mnogo ih je još čija tijela ili posljednje posmrtne ostatke nismo pronašli. Ovdje u Samostanskoj crkvi na Širokom Brijegu pokupana su njih 24. Još za desetoricu znamo gdje su pokopana na nekim drugim mjestima. Za trojicu znamo da su u jednoj jami tamo u Mratovu, to smo kroz prošle mjesece to smo objavili i to je znači negdje 37 sve ukupno, za 29-oricu ne znamo. Fra Miljenko je poručio kako se nada da će jednog dana ovi Franjevci biti proglašeni blaženima i svetima jer su oni nevini mučenici. Čak ni u zapisima jugokomunističke vojske nije zabilježeno da su Franjevci pružali otpor. 8. dalmatinski korpus napadao je ovo područje zajedno s Mostarom i u svom operacijskom dnevniku za te dane gdje je on bilježio iz minute u minutu što se događa. Nigdje nema zabilježeno da su se fratri borili, nigdje nema zabilježeno da su ih polijevali vrelim uljem bilo čime. A znamo da je išta od toga bilo, da je netko samo ružnu riječ rekao, oni bi to odmah zapisali tako da mogu od toga stvoriti jednu famu. U njihovu čast i za pokoj njihovih duša služena je sveta misa te je održana predstava Dide pobiše nam fratre. Program se nastavlja u iduća 3 dana kada će se podijeliti nagrade onima koji su sudjelovali na nagradnom natječaju s temom pobijeni hercegovački Franjevci. 7. veljače bit će obilježen kao dan sjećanja na pobijene Franjevce i Puk, što ga je proglasio grad Široki Brijeg, te kao dan sjećanja na žrtve komunističkog zlosilja, što ga je proglasila Zapadnohercegovačka županija. I dalje govorimo o odnosu komunističkih vlasti prema katoličkoj crkvi. U Žepču je otvorena izložba karikatura o zagrebačkom nadbiskupu Alojziju Stepincu, nastalih u razdoblju između 1945. i 1947. godine. Rezultat je to suradnje Matica Hrvatskih Osijeka i Žepča, kao i zalaganja Đakovačko-Osječke nadbiskupije i Družbe braće Hrvatskoga Zmaja. Želja je ljudima približiti punu istinu o životu i djelu ove za Hrvate tako važne osobe. Blaženi kardinal Alojzije Stepinac je bez sumnje jedna od najznačajnijih osoba hrvatske povijesti 20. stoljeća. Kako je samo morao biti duhovno i psihički snažan, pa izdržati toliku torturu i pogrom komunističkog sustava. Sustava koji ga, unatoč tolikoj sili, nije slomio. Približiti tu činjenicu naraštajima što dolaze, glavni je cilj izložbe Stepinac u karikaturama komunističkog sustava, koja je nakon Gruda i Plehana predstavljena i u Žepču suradnjom tamošnje Matice Hrvatske i te kulturne institucije iz Osijeka. Cilj nam je s ovom izložbom i u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini na neki način posvijestiti ljudima, ne samo Hrvatima, nego i pripadnicima druga dva konstitutivna naroda Bosne i Hercegovine, da je priča o Stepincu nije priča o zločincu, već priča o svecu. I da su sve te laži koje se fabriciraju silju na desetljeća o Stepincu u biti laži i o našem narodu.
U vrijeme kad imamo različita tumačenja i ljudima predstavljanje događaja koji su iz prošlosti, vrlo bitna je stvar imati onu informaciju i ona znanja koja jesu u samom svom izvorištu. Mi ovdje danas imamo predstavljenu izložbu iz onoga što se radilo u samome pripremu razgovora sa sestrinskom Srpskom pravoslavnom crkvom i koje je pripremala katolička crkva, odnosno njihova zagrebačka nadbiskupija u suradnji sa Đakovom. Mi imamo taj dio materijala koji daju sav taj dio izvornosti i daju ljudima podatke o onomu što jeste prava istina, a ne ono što je bila komunistička propaganda iz perioda koji je poslije rata uslijedio pod djelovanjem ruskih službi i jugoslovenskih komunističkih službi tog vremena. Nakani upoznati što bolje lik i djelo Alojzija Stepinca, pridružile su se organizacija Družba braće Hrvatskog Zmaja i Osječko-Đakovačka nadbiskupija. Družba braće Hrvatskog Zmaja promiče kulturne i znanstvene događaje, ali istinu o Hrvatskoj i hrvatskom narodu. Da se ona, ne samo to sa ovom izložbom, nego da su podigli i mnoge spomenike, kao što sam spomenio, diljem Hrvatske. Rekao sam da su mi u Osijeku Nobelovcima, Strossmayeru, isto tako Nobelovcima u Vukovaru, kardinalu Šeperu, u Stražemanu, i to je naša djelatnost u tom smislu. Da promičemo istinu o Hrvatima u zemlji i inozemstvu. Više puta sam to upravo želio istaknuti. Koji put se ljutimo na papu Franju što možda već nije odobrio kanonizaciju našeg kardinala Stepinca. Ne ulazići u razloge zbog kojih je evo još to malo na čekanju, ali ja uvijek kažem, to je prigoda svima nama da upoznamo još bolje lik i djelo kardinala Stepinca. Što nama vrijedi imati sveca ako o njemu ne znamo ništa? Mi kao hrvatski narod imamo već dovoljno svetaca i blaženih. Ja bih volio pitati ko šta zna o blaženom Leopoldu Bogdanu Mandiću. Ko šta zna o svetom Marku Križevčaninu. Tome nije dobiti sveca samo da možemo po broju nabrojati, ima da ih više ili manje. Svetac uvijek mora biti uzor. Stepinac može svima i u svako vrijeme biti uzor. Nema ni trunke sumnje. I ova izložba ide upravo na tom tragu da približimo život i djelo kardinala Stepinca. Da vidimo koliko je on zapravo i danas aktualan. Mi smo prikazali film 46. djelo ipak komunističke propagande, gdje ima i puno neistina unutri. Ali takvi filmovi i takva propaganda je 50 godina odgajala, ako tako mogu reći, generacije naših ljudi i oni dan danas ne znaju zapravo pravu istinu o kardinalu Stepincu. Prikazan je i propagandni komunistički film o suđenju Stepincu, koji je trebao opravdati osudu donesenu na temelju zlouporabe političke moći i političkog sustava. Istina je, zaključio je monsignor Dugalić, kako i postupak i presuda Stepincu iz 1946. nisu pravno valjani, a i film i izložba karikatura otkrivaju pravo lice komunističke ideologije, čiji su ostaci, nažalost, i danas i živi i opasni. A na današnji dan prije 98 godina u svojoj 51. godini života preminuo je takozvani hercegovački Mojsije fra Didak Buntić. Najpoznatiji je po spašavanju hercegovačkog pučanstva od gladi tijekom Prvog svjetskog rata, a procjenjuje se da je spasio oko 17.000 djece organizirajući odlazak u Slavoniju i Srijem, gdje je nestašica hrane bila manja. Fra Didak Buntić zalagao se za opismenjavanje naroda u Hercegovini krajem 19. i početkom 20. stoljeća. Djelovao iz Širokog Brijega gdje je predavao u gimnaziji, no brinuo se i za škole u okolici u kojima je uveo specifičnu metodu širenja pismenosti, u kojoj su pripadnici naroda prenosili dalje svoje znanje nakon što bi ga stekli u školi. Najznamenitija fra Didakova zasluga bilo je spašavanje hercegovačkog pučanstva od gladi tijekom Prvog svjetskog rata. Naime, u ratnim uvjetima nedostatka hrane i opće kaosa u proizvodnji i opskrbi, u Hercegovini se pojavila glad koja je prijetila smrću velikog broja ljudi. Fra Didak se tada snažno aktivirao i posjetio je samog cara u Beču tražeći pomoć.
uspio osigurati prijevoz za tisuće najugroženijih djecu iz Hercegovine prema hranom bogatim krajevima. Procjenjuje se da je spasio oko 17.000 djece svih vjeroispovijesti, organizirajući im odlazak u Slavoniju i Srijem, gdje je nestašica hrane bila manja. Nakon rata 1919. godine fra Didak je izabran za provincijala hercegovačkih franjevaca. Umro je na Čitlučkom polju od srčane kapi 3. veljače 1922. godine. Dan fra Didaka Buntića obilježava se 22. veljače kao spomen na spašavanje djece. S obzirom da je najveći trag ostavio u Širokom Brijegu, glavna ulica u ovom gradu nosi upravo njegovo ime, a preko puta Širokobriješke crkve i gimnazije izgrađen je park s njegovim velikim kipom. Hrvatski studentski politološki forum odabrao je novo rukovodstvo. Novi stari predsjednik je Martin Mikulić, a kakvi su im planovi te jesu li zadovoljni dosadašnjim radom, pogledajte u prilogu kolege Tihomira Šutala. Hrvatski studentski politološki forum je studentska nevladna organizacija osnovana prije 10 godina s ciljem okupljanja studenata koje zanimaju društveno-politički procesi. Iza njih je uspješno desetljeće rada, a tako kažu žele nastaviti i dalje. Za novog starog predsjednika izabrani student politologije Martin Mikulić, koji nam je istaknuo neke od projekata koje žele realizirati u ovoj godini, a jedan od prvih je posjet europskim institucijama u Strasburgu i Briselu. I potrudit ćemo se tamo organizirati neku konferenciju koja bi za temu imala nešto vezano za Bosnu i Hercegovinu ili za Hrvate u Bosni i Hercegovini, kako to ne bi bila samo ekskurzija, već kako bi taj posjet bio što produktivniji, kako bi bio što interaktivniji i kako bi naši članovi se vratili iz Brisela sa što više usvojenoga znanja. Nadalje, tu je simulacija rada parlamenta u Hrvatskom saboru, gdje će članovi HSPF-a predstavljati cjelokupno sveučilište u Mostaru, tako da ćemo na proljeće nekad bismo trebali zasjesti u zastupničke klupe u Hrvatskom saboru. Nadalje, tu je suradnja sa Hrvatskim dokumentacijskim centrom Domovinskog rata u Bosni i Hercegovini. Najznačajniji projekt kojeg organizira forum je simulirani parlament gdje se odabere neka od tema te se o njoj raspravlja i na kraju glasa. To članovima ove udruge, ali i drugim studentima koji sudjeluju u ovom simuliranom parlamentu, omogućuje da se upoznaju s načinom rada zakonodavnih tijela. Prošle godine organizirali smo ga u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, tako da ćemo nastojati i ove godine ga organizirati u već spomenutim prostorijama. Također, prioritetna je emisija Respublika, znači radijska emisija koja se do sada emitirala na 8 radiopostaja. Međutim, nažalost, emisija još nije pokrenuta ove godine, ali evo radimo na tome. Emisija broji 3 člana, dakle, jedan je zadužen za vođenje intervjua, ostala 2 člana su zadužena za vođenje i pripremanje unutarnje i vanjske politike. Forum ujedno može poslužiti za stjecanje određenih znanja iz praktičnog dijela, naročito za one studente koji sebe jednog dana vide u politici. Kroz različite projekte forum ostvaruje suradnju i s drugim znanstvenim ustanovama u Bosni i Hercegovini. Pa evo, mi na studiju politologije do sada nismo imali neke prakse, pa simulirani parlament nam je ujedno jedna velika praksa i što se tiče upoznavanja nekih drugih ljudi, kao na primjer suradnja sa sveučilištima, odnosno univerzitetima iz Banja Luke i Sarajeva, upoznali smo mnoge kolege i s njima razvili neki odnos. S njima smo često komuniciramo i možemo razviti neke debate i samim tim eto, to možemo reći kao da je neka praksa i pripremana za nešto sutra. Suradnja sa fakultetom i sveučilištem, mislim da sa Filozofskim fakultetom kao i sa sveučilištem u Mostaru, da je suradnja korektna. Mislim da uvijek može bolje, da se uvijek mogu raditi iskorac, pa i sam rektor Tomić na 10. godišnji HSPF-a rekao da bi se možda i sa strane sveučilišta trebao rad HSPF-a možda malo više valorizirati. Siguran sam da postoje događaj na kojima bi HSPF mogao imati određenu ulogu, na kojima bi HSPF mogao sudjelovati. Iako je ove godine članova nešto manje zbog nepostojanja studija politologije, iz foruma navode kako će njihov rad i dalje biti prepoznat kako na sveučilištu, tako i u široj društvenoj zajednici. Jučer je u Kruševu po 6. put održana klapska Večer svjetla, koja je okupila domaće, ali i druge izvođače. Koncertu je prethodila sveta misa i grličanje, to jest blagoslov grla i glasnica, jer je koncert održan na uočnicu Svetom Blažu, odnosno Vlahi. Djelić atmosfere zabilježila je naša Marlena Knezović. Ono,
Prepuna župna dvorana u Kruševu bila je premala za sve ljubitelje klapskog pjevanja. Na koncertu pod nazivom Klapska večer svjetla nastupilo je 5 klapa, među kojima su i 2 domaće iz ove župe, ženska klapa Jela i muška klapa Studenac. Nastupili smo s 2 pjesme, Čajno divojka i Projedem kroz pasike, 2 tradicionalne pjesme klapske. Postao je već od 2012. ali ja sam malo kasnije priključio pošto sam najmlađi član. Malo mjesto i malo područje, ali evo znamenito po puno i više događaja, a među njima jedno od njih i klapsko pjevanje uz različita druga vrsta pjevanja, zborova i skupina koji pjevaju kroz dugu povijest na ovim prostorima, barem ono službeno rečeno od 1979. godine, dakle 40 godina kako imamo službene, dakle, zborove, kako crkvene, tako i ovo sastavne melosa kulturno-umjetničkog društva. Župa Svetog Ilije proroka očito njeguje pjevanje. Prema broju zborova može se zaključiti kako je riječ o raspjevanoj župi, a osim toga u okviru župe nalazi se i glazbena škola. A ovdje, evo, ova vrata do mene, su ulaz u glazbenu školu. I to je izvorište našega pjevanja. Glazbenu školu smo otvorili, to je sastavni dio osnovne škole Kruševo, 2001. godine, i to nam je izvorište kulture i ovoga pjevanja što imamo. Sve ove cure i svi momci su iz školskih klupa, iz kalupa profesorice Nelice i drugih profesora i učitelja izišli, i tako da slobodno nastupaju. Iako je klapska pjesma dalmatinski glazbeni izričaj, ona je iz godine u godinu postala neizostavan dio i hercegovačke kulture. Gotovo da nema mjesta u Hercegovini koji nema barem jednu klapu, ako ne i više. Na ovim prostorima, sve tamo do Drugog svjetskog rata, pa nije bilo uvriježeno pjevanje nikako drugo osim ono bećarca i gange. Za vrijeme turskog vremena i ništa se drugo i nije smjelo pjevati nego samo to. I nije ono loše pjevanje, to je našo autohtono, izvorno i mi smo ga čuvali, čuvamo ga danas. Ali razvoj pjevanja je išao vrlo teško. Tako da crkva je to učinila ono svoje i do 50. godina nije bilo nekih zborova unutar Hercegovine, u Mostar je bio nastao Hrvoje i pomalo se to širilo. Koncertu je prethodila sveta misa u župnoj crkvi te grličanje, blagoslov grla i glasnica povodom uočnice svetog Blaža, zaštitnika Brotnja i Broćanske župe, kojoj je i Kruševo nekad pripadalo. Protekloga vikenda odigrane su utakmice 17. kola košarkaškog prvenstva BiH. Široki Brijeg, Čapljina i Zrinski stigli su do gostujućih pobjeda. U 17. kolu odigrano je 5 susreta, dok će svoju utakmicu Gokeja i Sloboda odigrati u srijedu. Važne pobjede ostvarili su Zrinski i Čapljina. Mostarci su slavili u Trebinju i tako stigli do 8. pobjede u prvenstvu, koja ih trenutno vodi u ligu za prvaka. Imali su čak 5 dvoznamenkastih igrača, od kojih je najviše zabio Danilović 19. Čapljina je nakon produžetaka slavila u Sarajevu protiv Sparsa. Do 4. uzastopne pobjede Čapljince su predvodili Matija Milnic 22 i Milan Lužajc 19 poena. Unatoč žestokom ritmu, Širokobriježani nastavljaju upisivati pobjede u domaćem prvenstvu. Slavili su na gostovanju kod Bratunca 75-69. Dario Drežnjak bio je najraspoloženiji s 23 poena. Ekipa Kaknja očekivano je slavila kod Vogošće, dok je Promo ostvario važnu pobjedu pred svojim gledateljima. Slavili su Mladost rezultatom 86-80. Više o sportu odmah iza Dnevnika u novom izdanju Sprinta, a prije toga vremenska prognoza.
Gledali ste Dnevnik televizije Herceg Bosne. Hvala na pažnji i ugodan ostatak večeri.